Prvo vam zahvaljujem na dolasku. Nadam se da će ovo vrijeme brzo proći, da ćemo se dobro podružiti u nastavku. Kažu da je 2013. bila teška za hrvatske pomorce. Moram priznati da u odnosu na godine prije ima sve više i više slučajeva napuštanja brodova i posada. Nestala nam je Lošinjska plovidba, što je, osobno držim, najgori dio onoga što nam se događalo u 2013. godini. Ima i dalje otvorena prijetnja svim hrvatskim brodarima, ali kako je Sveti Nikola donio darove umjesto onih koji su trebali na brodovima Tigeru i Navy Windu, ja se nadam da će se potruditi, pa opet umjesto onih koji to trebaju, donijeti pozitivne pomake u hrvatskom shippingu, da ostane i dalje živ i da se na nekom budućem kvalitetnom tržištu i razvija. U prošloj smo godini imali više problema napuštenih brodova, pa da ovako nabrojim samo: Padna u Kraljevici, Istra u Valenciji, CGM Tiger momentalno u Istanbulu, Ardesco i Idanus sa hrvatskim pomorcima u Gibraltaru i Kazablanci, Taragal u Papui Nova Gvineja, Katina još uvijek u Jemenu, Navy Wind, odnosno bivša Lady Remington 3, Gardenia i Larkspur. Moram i dodati Ostende koji je prešao u vlasništvo P&O-a i gdje su posade, barem dio posade, onaj koji je bio na brodu, već isplaćene. Što se tiče Padna, tu je proces u tijeku. Utužili smo u Londonu i u Sloveniji potraživanja pomoraca obzirom na njihove ugovore koji nam to diktiraju. Nadamo se da će to sudište biti brže od hrvatskog sudišta i da će odluke tih sudova dati mogućnost da se pomorci naplate brže nego inače. Što se tiče Tigera, u Istanbulu informacija od jutros glasi da je jučer su sakupljene punomoći od odvjetnika. Odvjetnik traži cirka 10 dana da bi u tom vremenu osigurao potraživanja posade na sudu, nominirao zapovjednika čuvarem broda i onda bi pomorci prema svom nahođenju, odnosno zahtjevu lučke administracije, trebali biti repatrirani ili ostati na brodu čuvati brod pod komandom sadašnjeg zapovjednika broda. Inače imaju dovoljno hrane i goriva, tako da za sada ne vidimo nikakve probleme i možemo slobodno sačekati. Ukrajinski članovi posade su spremni na brodu i čekaju repatriaciju koja će uslijediti tijekom dana ili tijekom sutrašnjeg dana. Ardesco i Idanus su u tijeku ovog 12. mjeseca prodani, tako da su tu problemi riješeni i nadamo se da su pomorci plaćeni u potpunosti. Još uvijek nismo dobili od zapovjednika koji nas je i obavijestio o problemima Ardesca potvrdu da je u potpunosti isplaćen. Katina, kao što znate, u Jemenu još uvijek se čeka na daljnje korake, eventualnu prodaju broda i naplatu potraživanja. Valja istaknuti da se tu pomorska država od pomoraca koji nisu dobili plaće već naplatila pod prijetnjom tužbi, prijetnjom zapljene
ali to je, uvijek se tako dešava u tim pomorskim zemljama. Jedan član posade još uvijek na brodu. Tako. Navy Wind je brod u Kanadi gdje je posada trebala biti isplaćena tijekom jučerašnjeg dana. Do danas još nemam točnu informaciju, ali po onome kako su se stvari odvijale, završen je obračun potraživanja. S njim se suglasio vlasnik broda i drugi časnik je obavijestio da će najvjerojatnije najveći dio posade biti repatriiran odmah po isplati, koja će biti na račune ili u gotovini na brodu prema zahtjevu pojedinog pomorca. I što se tiče osobno drugog časnika, on će ostati dalje na brodu. Što se tiče Gardenije Larpsura, imam informaciju da je prošlu subotu održana druga i završna aukcija na kojoj je brod Larspur prodan Kristijan Kintu iz Oljčata, koji je inače najveći vjerovnik i vlasnik hipoteke na oba broda, prodana za 870.000 eura. Gardenija je prodana za 750 i ono što je simptomatično u slučajevima kad se brodari odriču broda pa ga poslije kupuju po manjoj cijeni i na taj način riješe najveće dijela dugovanja, i ovdje se pojavljuje isti menadžment pod drugim imenom, ali u osobi gospodina Richarda Stergulca, koji je na Gardeniju poslao 18 članova posade. Inače je on bio menadžer na sva 3 broda koji su najvećim dijelom bili vođeni od hrvatskih časnika i hrvatske posade. Što se tiče Hrvatske i događanja kod nas, treba istaknuti u ovoj godini novi pravilnik o zvanjima i svjedodžbama o osposobljenosti pomoraca, koji je uvažio i neke zahtjeve sindikata pomoraca Hrvatske, tako da je olakšao, iako se to moglo napraviti još malo šire, ali olakšao je vježbenicima sticanje statusa, tako da se nadamo da će 2014. biti godina kada ćemo uspjeti riješiti veliki dio problema i veliki dio problematičnih slučajeva kad završeni đaci pomorske škole, odnosno studenti fakulteta, ne mogu doći do svog prvog zvanja jer ne mogu obaviti praksu na brodu. Sada će to biti lakše, a nadamo se isto tako da će firme u većinskom državnom vlasništvu, koje imaju mogućnost zaposliti praktički dvostruko vježbenika od broja brodova koji imaju u sebi. U prvom redu mislim na Jadroliniju, ali i na sve ostale, od kapetanija preko carine, lučkih uprava i svih drugih koji imaju brodove i koji su u mogućnosti dati pripravnicima da završe svoje obrazovanje. Stupila je na snagu Konvencija o radu pomoraca 2006, kojoj se svi pomalo klanjamo zbog toga što je regulirala najveći dio odnosa i najveći dio socijalnog paketa, i ako bude primjena te konvencije na razini zahtjeva, onda će ona biti od izuzetno velike pomoći. Izuzetno velike pomoći pomorcima, odnosno pomoći da ostvare veći stupanj socijalne zaštite nego što ga imaju do sada. Ono što je najvažnije za istaknuti, to je da osim onih zemalja koji su ratificirali tu konvenciju pa je s tog osnova trebaju primjenjivati, ona će biti primjenjiva i na sve ostale zemlje,
posebno na njihove brodove koji dolaze u luku zemalja koje su ratificirali. Tako da je tu najveća snaga te konvencije mogućnost kontrole i mogućnost nametanja minimalnih standarda. Ulazak Republike Hrvatske u EU je donio kako pozitivne, tako i negativne pomake što se tiče pomoraca. Osobno držim da su ovi negativni efekti produkt nesnalaženja administracije, ali kako vrijeme odmiče, tako se i ti problemi rješavaju, svakako za pomorce i njihove obitelji vrlo sporo, jer su u vakuumu primjene socijalnog zakonodavstva, pa im se onda vrlo često događa da naknadni trošak bude izuzetno visok i naplaćuje se odjedanputa, iako ni krivi ni dužni, oni praktički snose teret svih tih potraživanja. Toliko od mene i ako imate pitanja, izvolite. Pardon, da predstavim. Hvalimo, znate, kolegica Bojana Manojlović, kolega Danilo Prestint i kolega kapetan Mario Šarac. Pomlađivanje rada sindikata je zaključak kongresa, sve više mladih dolazi i aktivira se u cijeloj priči. A i vi ste novinari tražili, dajte nam jednog pomorca uvijek. Da ne budemo uvijek mi. Pa evo. Ako nema pitanja... Mislim, volim da nam mladi kolega onda kaže, kad već pomlađujete sindikat, vjerojatno su mladi kadrovi prepoznali snagu tog sindikata čim je pristao da se druži s vama. Volio bih ako nam može reći nešto, pretpostavljam da se može skrnuti. Samo malo. U današnje neko turbulentno vrijeme u pomorstvu na svjetskoj razini, kad imamo prilično veliku opasnost od pirata u somalijskim vodama, znači Indijski ocean. Sad je to eskaliralo isto tako i na zapadnoj obali Afrike, znači Nigerija, Gana, Togo, Benin. Plovidba postaje sve opasnija i smatram da bi svi pomorci morali razmišljati da ako im se nešto desi, da im je bolje da imaju još jednu stranu koja će im pomoći u tim nekim mogućim problemima. S obzirom da naša država je prilično spora u takvim situacijama, mislim da je dosta se pokazalo da je sindikat pomoraca bio najagilniji i najviše pomogao u takvim slučajevima. I to je jedan od glavnih razloga zašto bi ja preporučio svima da se učlane u sindikat i da na taj način steknu neku sigurnost u tim kriznim situacijama. Isto tako, ta naša ponovo državna administracija mislim da radi jednim zastarjelim metodama, da ne vidi važnost pomorstva u Hrvatskoj kao i samih pomoraca kao vjerovatno jednog od
najboljih ili najpoznatijih izvoznih proizvoda i mislim da bi tako mlađi pomorci koji bi se uključili u rad sindikata ili bilo koji dio državne administracije svojim idejama, znanjima koje su stekli na stranim firmama jer naših više nema, puno pomogli da se taj standard i nivo podigne i da postanemo šta konkurentniji, šta bolji na svjetskom tržištu rada. Po vašem mišljenju, da mladi čovjek koji je željan naravno zarade i nekog posla, vide nekad grlom jagode na neki brod pa zanemari, odnosno ispusti ovo čemu vi sad govorite, dakle ne mislim da se treba negdje osigurati. Ima li takvih više po vama ili manje? Pa ima i više, zato što to je nekako ljudskoj prirodi, niko ne misli o lošim stranama, svi računaju, a dobro, ukrcat ću se pa proći to sve dobro, neće se ništa dogoditi. A znamo da se, eto, zbog te svjetske situacije događaju problemi, pogotovo na nekim podstandardnim kompanijama i evo kao što vidimo, kao što je naš glavni tajnik rekao, sindikat pomoraca je i ITF i tu najviše pomaže, znači vlade ili zastave broda ili države iz koje dolaze pomorci niti mogu, niti znaju, niti se baš trude da pomognu. Tako da svaki pomorac bi morao razmišljati po meni na taj način da ima još jednu rezervnu varijantu u slučaju nečega da mu se može pomoći. Hvala. Imamo slučaj Tigera u Istanbulu i od 12 pomoraca 11 nije članova sindikata. Kako se odnosi sindikat prema njima? Kao da jesu biti, je tako? Pa kad su ovakve situacije, uvijek se odnosimo na način da iskazujemo solidarnost, jer iskazom solidarnosti ja mislim da se najbolje i nauči biti solidaran u tim situacijama. I to nije samo slučaj Tigera, da napomenem recimo da je u Taragal, u Papua Nova Gvineja, 3 naša pomorca, od kojih je zapovjednik nije iskoristio kartu, ali 2 pomoraca su iskoristili kartu koju je platio sindikat pomoraca Hrvatske, iako nijedan od te 3 nije bio član sindikata pomoraca Hrvatske, ali ni sindikat nekog od sindikata koji su u tom području, znači u Australiji dole djelovali. Mi to jednostavno moramo učiniti jer kad pogledamo malo državnu administraciju, onda vidimo da su proces da se takve stvari dogode, odnosno da one ispune svoju funkciju, dugotrajan i da je najgora moguća solucija u ovom trenutku. Mi sada imamo konvenciju koja, recimo, državu Hrvatsku obvezuje na repatriaciju svojih pomoraca, ali u slučaju kad se radi o hrvatskoj zastavi, eventualno u slučajevima kad ti pomorci idu na ukrcaj preko ovlaštenih posrednika za ukrcaj pomoraca, ali to ne važi i za strane zastave, strane kompanije gdje se naši pomorci ukrcavaju direktno. A tih ljudi ima isto tako jako puno. Govorimo o brojci od cirka 5000 pomoraca koji se na takav način ukrcavaju i koji su onda izloženi i svim ostalim rizicima. Da li mislite na tom planu nešto još pokušati pokrenuti, odnosno da se promijene neke regulative oko odnosa države i pomorcima? Bez obzira, mislim, ako računamo na hrvatsku zastavu, da će biti jako malo slučajeva gdje bi se trebalo uskočiti. Pa nažalost treba biti pesimista kad se radi o hrvatskoj zastavi jer drugi osnovi se ne rješavaju na kvalitetan način, pa je hrvatska zastava postala sve izloženija riziku da se sutra nađu hrvatski pomorci u situaciji da su negdje u nekoj luci prepušteni sebi, odnosno ljudima dobre volje. Mi to imamo vrlo dobar primjer Padme u Kraljevici, gdje su upravo ti ljudi dobre volje napravili da pomorci ne gladuju. I taj prvi
moment iskazivanja potrebe za hranom, vodom i sa tim osnovnim potrepštinama su praktički pokrili građani Kraljevice, Kostrene i Rijeke. Da li napraviti, mislim da su fondovi koje predviđa konvencija trebaju biti sagledavani na širi i kvalitetniji način nego što je to sada, pa se veže samo uz zastavu. Mislim da to treba pomalo proširiti na posrednike koji opet moraju prihvaćati odgovornost za posao koji rade i na koncu mi ostajemo opet kao institucija ili zadnja mogućnost da se pomorcima pruži odgovarajuća pomoć. Jasno da moramo isto tako istaknuti da je to i politika na razini naše internacionalne organizacije ITF-a i nadam se da ćemo biti u mogućnosti pružiti pomoć svima koji to trebaju i koji to očekuju. Kako se izlazi na kraj sa posrednicima sumnjiva morala i kompetencije? Pa teško iz prostog razloga što su sve to što je sumnja treba biti i dokazano. A dokaze mogu pružiti jedino pomorci, a pomorci su izloženi izuzetno velikom riziku da sa tim svojim istupima budu gledani na loš način i da im se onemogući daljnje zapošljavanje. Što do sada nisam imao primjer koji bi mogao istaknuti kao očigledni primjer da se nekoga stavljalo na nekakvu crnu listu, ali tamo gdje postoji, tamo gdje ima dima, ima i vatre, a dim se već odavno diže i ljudi upozoravaju na to da postoje neke crne liste koje izlistavaju pomorce koji su se suprotstavili brodaru ili posredniku. Kad bi to uspjeli dokazati, onda bi i ta borba bila kvalitetnija, odnosno uspješnija. Samo tu nam trebaju praktički svi oni koji su došli u situaciju da moraju nekoga platiti ili da moraju šutiti o načinu na koji su dobili brod, da nam to i dojave i da to i dokažemo. Koliko članova? Oficijelno je brojka kojom baratamo 10.388. Pomoraca u Hrvatskoj ima po meni preko 25.000. A ako govorimo pak o izdanim svjedodžbama, onda smo već na preko 40.000. Samo za pretpostaviti je da veliki broj njih ne koristi te svjedodžbe. Ovo je brojka koja bi odgovarala broju pomoraca, posebno u ovoj situaciji kad su praktički i bjeloosobi i svi oni koji su se do sada ukrcavali na brodove za kružna putovanja uvedeni u sustav